Komentirate kandidaturu predsjednika Milanovića za izbore? Dakle, u protekle 4,5 godine svi oni koji su pratili političku scenu u Republici Hrvatskoj, a koji su i ranije poznavali karakter Zorana Milanovića, mogli su se uvjeriti da on u kontinuitetu nastavlja u svom stilu. Od kršenja Ustava, nepoštivanja zakona o blagdanima, neprimjerenog javnog komuniciranja, nastupa, nasrtaja na institucije. Prethodno je u mandatu dok je bio predsjednik Vlade pokazao te svoje karakterne osobine, demonstrirao ih kao predsjednik Vlade koja je ostala upamćena po Lex Perkoviću, koja je ostala upamćena i po bacanju hrvatskog kreditnog rejtinga u smeće. Dakle, mogli bismo u beskraj pobrajati sve ono što karakterizira i oslikava mandat Zorana Milanovića kao predsjednika Republike, a vjerujem da to naš narod jako dobro vidi.